Najava gradonačelnika o zabrani novih apartmana podigla prašinu. Na noge se digli i javnost i struka. Posjetili smo novo uređeni azil za životinje na Grabovici i provjerili u kakvim će uvjetima obitavati psi kad sa Žarkovice dođu nove prostorije. Položeni vijenci i zapaljene svijeće na mjestu pogibije šestorice branitelja. Obilježena je i 20. obljetnica postavljanja spomenika u spomen na sve poginule u Domovinskom ratu. Nikša Sentić imenovan novim glasnogovornikom kazališta Marina Držića. Poštovani gledatelji, dobar vam dan u tjedniku Dubrovačke televizije. Ovog tjedna jedna od glavnih tema je najavljena zabrana novih apartmana. Riječ je o najavi gradonačelnika Mate Frankovića, a Dubrovnik bi bio prvi grad u Hrvatskoj koji bi uveo takve restrikcije. Sama ideja naišla je na brojne kritike. Neka od njih uputila je vlasnica turističke agencije Slavica Grkeš kojoj gradonačelnik nije ostao dužan. Nakon što je sada već bivša gradska vijećnica iz redova DDS-a, inače dugogodišnja vlasnica turističke agencije, vrlo oštro prokomentirala zabrane koje bi dubrovački gradonačelnik uveo ukoliko novi zakon o turizmu uistinu i ugleda svjetlo dana u sljedećoj godini. Zato što nam ovo točno donosi? Da onaj koji je bio pravo vrijeme na pravom mjestu, on će nastaviti raditi, ovi novi koji bi tek trebali dobiti priliku, ne mogu raditi. Znači imamo ljude koji su sad u investicijama, koji planiraju možda raditi ili trenutno rade apartmane koji će biti 4-5 zvjezdica. Ukoliko oni ne budu mogli dobiti dozvolu, što će se dogoditi s njihovim investicijom? Da primaju radnike u apartmane 4-5 zvjezdica i s time neće moći pokrivati investiciju. I predložila doista zanimljiv način smanjenja apartmanizacije za čak 60% u Dubrovniku. Zašto onda ne donesemo zakon da svi oni koji su na proračunu, koji imaju plaće iz proračuna, zašto oni smiju iznajmljivati apartmane? Amo njih maknuti, onda ćemo imati smanjenje 60%. Zato što dosta ljudi preko svog posla sjedi i bukira svoje apartmane. Tako da, evo, ako si na proračunu, u bilo kojoj gradskoj firmi, ako radiš, ne možeš iznajmljivati apartmane. A to možemo i to donijeti. Gradonačelnik Mato Franković u rukavicama nije ostao dužan. Poštujem mišljenje svakoga, ponavljam, intencija moja nije da određujem ko će gdje raditi, kako i na koji način. Intencija je potpuno drukčija. I evo, vjerujem da vijećnica ima možda i nekog osobnog iskustva u tom elementu, pa je onda možda iz osobnog iskustva i progovarala. Podsjetimo, Grkeš kao osoba involvirana u turističke teme već više od desetljeća istaknula je kako će, ukoliko dođe do pada cijene nekretnina, mladi ljudi moći kupiti nekretninu. No, ukoliko se restrikcijama ograniči tržište, postavlja se ključno pitanje što će biti s plaćama. Tko će u Dubrovniku, čiji građani većinski žive od ove grane gospodarstva, plaćati vrtoglave kredite nakon što se ona ograniči? Je li to doista cilj kojem težimo? Udruga Dva Skalina našla se u problemima. Njezini članovi izašli su pred javnost i otkrili kako im za nastavak kontinuiranog pružanja terapije djeci s poteškoćama nedostaje 5000 eura. I dok gradonačelnik Mato Franković piše kako se gradu nitko nije obratio za pomoć, donacijama je u rekordnom roku skupljeno više od 20.000 eura. Kad su uvidjeli da će im do kraja godine ponestati financijskih sredstava za nastavak kontinuiranog pružanja terapije djeci s poteškoćama, članovi udruge Dva Skalina sazvali su sastanak sa roditeljima djece i zajednički odlučili kako će se s apelom za pomoć obratiti javnosti, ali i gradu Dubrovniku kao i županiji kada je riječ o trajnijem rješenju. Udruga Dva Skalina provodi dva programa. Jedan je program dnevni boravak za djecu s cerebralnom paralizom i mlade, gdje je istina sve što je navedeno da i grad Dubrovnik i Dubrovačko-neretvanska županija sudjeluju u sufinanciranju našeg dnevnog boravka. Grad Dubrovnik sa oko 42.000 eura, županija oko 15.000 eura i još recimo mogu napomenuti župa Dubrovačka koja je simboličnih 350 eura i zaklada Blaga djela s 10.000 eura. I tu dolazimo do iznosa od 65.000 eura godišnje za dnevni boravak, a potrebe su za dnevni boravak oko 85.000. Dakle i tu, ističe, nedostaje značajan dio sredstava koji nadoknađuju kroz donacije građana i pravnih osoba. No razlog zbog kojeg Šetka pojašnjava izvor donacija jest objava gradonačelnika Mata Frankovića, koji se na svom Facebook profilu osvrnuo na navedeni nedostatak.
Prema informaciji koju sam dobio od pročelnika Brčića, koji je prije par dana imao sastanak s udrugom Dva Skalina, u niti jednom trenutku nisu zatražena dodatna sredstva i pomoć grada. Da su iz udruge naveli problem, grad bi pronašao način te bi se osiguralo dodatnih 5000 eura za potrebe rada udruge. Naša vrata su uvijek bila otvorena svim udrugama i uvijek proračunski pomažemo svima. Stoga mi je potpuno nejasno i ostaje otvoreno pitanje zbog čega nam se udruga nije obratila, jer bi, kao što uredno isplaćujemo godišnju pomoć od 45.967,62 eura, osigurali i traženih 5000 eura. Nijedna jedinica lokalne uprave ni samouprave ne financira taj program. Zašto? 2019. kad se otvorila ili početkom 20. kad se otvorila poliklinika u bolnici za zaštitu mentalnog zdravlja djece i mladih, je grad Dubrovnik prestao sufinancirati ranu intervenciju, znači terapije za djecu. Upravo se iz tog razloga nisu mogli javiti na financiranje navedenih terapija. Za takvu svrhu, pojašnjava, ne postoji javni poziv. I stvarno se nismo nadali ni u snu da će ova nastup jučerašnjih roditelja i nas predstavnika udruge izazvati ovoliku pozornost i medija i javnosti, i evo i sad se ježim da smo u nepunih 24 sata od kad je emisija emitirana skupili 21.000 eura. Što reći nego jedno veliko hvala svima, a gradu i županiji ćemo se svakako javiti da trajno riješimo ovaj problem, jer nije lako istupati u medijima i tražiti novce za nešto što bi neko drugi morao osigurati. Postoji procedura, a pitanje je, dodaje, kada bi ti novci bili realizirani s obzirom da je nastavak terapija potreban odmah i svaki dan? Nama nije bila namjera. Ni ističemo uvijek u svim našim javnim nastupima, može svak pregledat, da uvijek ističemo i grad i županiju kao organizacije koje nam jako puno pomažu. Ali je to nije dovoljno. Da smo se mi javili gradu, a nismo izašli u javnost, možda bi s početka nove godine dobili ta sredstva, a nama treba do kraja ove godine. I evo, zahvaljujući brojnim donacijama, mislim da ih je bilo do 11 sati preko 500 uplata, smo skupili ovaj iznos i mi možemo mirno spavati i idućih, pa sigurno 4 do 6 mjeseci, mislim u idućoj godini. Divna je to vijest za svako dijete kojemu je spomenuta terapija potrebna, svakog roditelja koji svakodnevno s nadom odvodi svoje dijete na te iste prijeko potrebne terapije, jer njihov je osmijeh ono što ih iz dana u dan gura dalje. Konačno lijepe vijesti. Naše kamere posjetile su novo izgrađeni azil na Grabovici koji bi uskoro trebao otvoriti svoja vrata i postati novi dom za preostalih 35 pasa sa Žarkovice, čime bi se i službeno završio projekt Adopt Žarkovica. Zahtjev za registraciju predan je prije 2 tjedna, pa do posljednjeg koraka preostaje čekati i posljednju riječ inspekcije. Početak listopada izvadio je ključ iz brave novog azila za životinje na Grabovici. Građevinski radovi završeni su, a po svemu sudeći preostale životinje sa Žarkovice trebali bi uskoro dobiti svoj novi dom. Sitno se broji do službene odluke o otvaranju, a naše kamere prve su zavirile u novi azil i provjerile kako će zapravo sve izgledati. Evo, dobrodošli. Do sad gotovi su svi građevinski radovi. Kao što možete vidjeti, sva infrastruktura je tu, instalacije, struja, voda, sve funkcionira. Zahtjev smo predali prije 2 tjedna, zahtjev za registraciju skloništa, i evo, očekujemo svaki dan dolazak komisije oformljene od strane Ministarstva poljoprivrede, koji nam i trebaju izdati rješenje, to jest dozvolu za rad, i čim dobijemo to rješenje, prebacujemo preostale pse sa Žarkovice i započinjemo s radom, ne kao projekt, već kao registrirano sklonište. Trenutno se na Žarkovici nalazi 35 pasa, u prosjeku starije životne dobi, no ipak u dobrom stanju. Svi su pod veterinarskim nadzorom koji će se nastaviti nakon što dođu novo opremljene domove. Velika je razlika, znači na Žarkovici nije bilo nikakve infrastrukture, nije bilo vode, nije bilo struje, sami boksevi i ograde su vrlo onako bili neplanski složeni, nisu služili ni svrsi, tako da ovdje imamo skroz drugačiju situaciju. Psi će imati
čvrsti krov nad glavom, imat će naravno i svježu vodu, pojedini boksevi imaju i klime, tu ćemo prvenstveno smještati stare i bolesne pse i kuje sa štencima. Svaki će pas imati uređenu prostoriju za boravak, dvorište, karantenu, odnosno prostor u slučaju potrebe za izolacijom, veterinarski prostor i dio za njegu životinja opremljen kadom za kupanje, sredstvima za čišćenje i sudoperom, skladište hrane kao i razne prostorije za djelatnike. A s obzirom na nove uvjete potrebna je i nova radna snaga, pa su po tom pitanju raspisani i javni natječaj. Potražujemo 4 djelatnika na poziciji timaritelj hvatač, to su osobe koje će skrbiti o životinjama, izlaziti na intervencije, zbrinjavati nezbrinute životinje ili u sklonište. Tražimo i kućnog majstora koji nam je potreban za održavanje ovih instalacija, s obzirom da imamo solarnu elektranu, specifičan sustav dovodnje i odvodnje vode, i imat ćemo još jednu osobu na poziciji referenta općih poslova. Broj životinja u onim gabaritima kojima se svjedočilo na Žarkovici, nada se, više se neće ponoviti. Svaki će korak biti određen posebno propisanim pravilnikom i zakonima. Znači, svi psi će biti sterilizirani, što na Žarkovici nažalost nije bio slučaj, pa je broj pasa stalno i konstantno rastao. Psima će se pružati adekvatna skrb, socijalizacija, i nastavit ćemo surađivati sa svim našim partnerima s projekta kako bi pse kvalitetno i brzo udomljavali. Ovo je ideja ovog skloništa, je da bude samo jedna usputna stanica psu koji da se veterinarski obradi, socijalizira i da ide dalje u novi dom. Iako je riječ o azilu privremenog tipa, Ivelja ističe kako se nada da veći kapaciteti neće biti potrebni, iako na red tek dolazi potpisivanje sporazuma o suradnji sa susjednim općinama. Životinje, kao i djelatnici, ovdje će imati zadovoljavajuće uvjete, a kada će životinje doista i ući u novi dom, doznat će se nakon službenog posjeta inspekcije. Ranije ovog tjedna svečano je obilježena 20. obljetnica otkrivanja spomenika hrvatskim braniteljima poginulima na širem području Osojnika. Tim povodom položeni su vijenci i zapaljene svijeće u spomen na one kojih više nema, a koji su, dajući svoje živote, dali zalog za našu sigurnu budućnost. Tonio Bogdan, Nik Šagalov, Mladen Kozina, Tino Maračić, Željko Martinović i Ivo Vukasović. Imena su to 6 branitelja palih na Osojniku tog teškog 5. listopada 1991. Na ovu tužnu obljetnicu, kod spomenika poginulim braniteljima na ovom području, položeni su vijenci i upaljene svijeće, ali i odana počast brojnim braniteljima koji su branili ovaj kraj i predali svoje živote na oltar domovine tijekom Domovinskog rata. Kao i svake godine, sjećanju su se s velikom sjetom pridružili imotski branitelji. Nije ih trebalo pozivati ni onih teških godina kada su se sami odazvali i došli braniti krajnji jug Lijepe naše. Nismo Dubrovčani, ali mi smo Hrvati, prije svega. I cijela Hrvatska je naša domovina. Došli smo tu, svake godine dolazimo, i dok smo mi živi, mi ćemo tu dolaziti. Tu su mnogi naši dečki iz cijele Hrvatske ostali živote. Ovdje je bilo strašno ratište. I radi njih, radi tih života koji su ovdje izgubljeni zbog ne znam nija koga, ali su izgubljeni zato da se stvori ova država, ne da se stvori, nego da se nastavi država Hrvatska. Mnogi kažu stvori, davno je nastala Hrvatska država, nego mi smo je sad nastavili tu državu. Radi njih da im odamo pijetet. Ništa veće čovjek za svoju domovinu ne može dati od života, i dok su oni živi, dodaje, odgajat će svoju djecu da dolazi i da se poklone žrtvama. Ne samo pred ovim spomenikom, nego pred svakim bijelim križom kad prođe kroz Hrvatsku državu. Smatram da su lokalne zajednice pomalo zakazuju u odnosu na državu koja još uvijek sa našim ministrom Medvedom stoji iza nas i pomaže nam u svakom pogledu. Ali lokalne zajednice pomalo zakazuju. Imamo će da sve manje osjećaju šta to znači i šta je to. Ne znam kako objasniti. S jedne strane, mi kažemo Imoćani, srcem je ko bukara, znači veliko je. A s druge strane, osjećamo da se lomi jer tu su naši prijatelji poginuli.
A prije pune 32 godine na ovom su mjestu bili veterani Vojne policije Dubrovnik, svjesni činjenice da branitelji posljednjih godina dobivaju neosporivo manje pijeteta nego su to zaslužili. Iako upravo zbog njih ovom zemljom slobodno hodaju oni koji njom danas upravljaju. A slušajte, nas dvojica smo bili ovdje prije 32 godine. Drago mi je samo da se ne zaboravi, ništa više. A kako je vrijeme, sve nas je manje i manje. Naš gradonačelnik Pazinac. A sada, kakva je promidžba u srednjim i osnovnim školama, to se vidi. Domovinski rat je najzadnja stranica hrvatske povijesti. A da se ne smije zaboraviti i da se o ovome treba govoriti posebno najmlađima, podsjeća je Riki Milun, tada maloljetni branitelj kojim su prijatelji ginuli pred očima. Nikakva mržnja mada da to govorim, ali jednostavno moramo poštovati sve one koji su dali svoje živote za našu Hrvatsku. Dok je god nas koji smo učestvovali u Domovinskom ratu, da mi to nećemo dozvoliti da se zaboravi zbog poginulih, zbog njihovih roditelja, zbog nas samih. Vijenac je u ime grada položio gradonačelnik Mato Franković. Mi smo kao narod uvijek bili otvorenog srca prema drugima i skloni smo preći preko neke stvari, ali nismo skloni zaboraviti, nego upravo suprotno pamtiti, jer osim što pamćenjem spriječavamo da nam se ovo u budućnosti opet ponovi, pamćenjem držimo sve ove ljude koji su dali svoje živote živima. Živima u našim srcima. I na taj način odajemo još jedno poštovanje prema njihovim obiteljima. Dakle, te obitelji su izgubile najviše. Nikad više nijedan Božić za njih nije bio isti. Nijedna proslava obiteljska nije bila ista. Uvijek je nešto falilo. A taj mali kotačić koji je nedostajao njihovoj sreći su bili životi njihovih najmilijih koji su utkani u jedan veliki kotač, a to je slobodne i neovisne domovine Hrvatske. Na ovom mjestu stala su vaša srca. Srca domovine kucat će umjesto vas. Da se nikad ne zaboravi, neka vam je vječna slava i hvala. Da je svake večeri kaos s napilama zbog velikog broja taksi vozila, nedovoljno mjesta za zaustavljanje, građani se žale mjesecima, a problem se javlja tijekom svake turističke sezone. Aktualni gradonačelnik rješenje problema vidi u postavljanju fizičkih barijera na ulazu i izlazu s mjesta gdje se zaustavljaju autobusi. Franković tvrdi kako probleme stvara nekoliko pojedinaca, kojima ni prometni redari ni policija nisu uspjeli stati na kraj. Više od 460 prekršajnih naloga izdano je ove godine počiniteljima prekršaja na pilama. Istaknuo je to danas gradonačelnik Mato Franković kao dokaz borbe protiv nereda u prometu, koji posebno dolazi do izražaja u večernjim satima. Policijska uprava Dubrovačko-neretvanska sukladno svojim kapacitetima nam daje nam maksimalnu pomoć, ali ni to u ovom trenutku nije dovoljno jer postoje 5 do 6 izvršitelja o kojima sam već prije i prethodno govorio, koji jednostavno ne žele poslušati niti komunalnog redara, niti prometnog redara, ne žele se udaliti, zauzimaju javnu površinu, mi im izdajemo rješenja, a u konačnici njih to uopće ne interesira, oni na kraju godine izgase firmu, otvore novu i idu dalje. Sljedeća godina uvodi se nova zona posebnog prometnog režima, pa su iz grada odlučili postaviti fizičke barijere. Dakle, to je jedini način kako to možemo riješiti i na početku i na kraju tog ugibališta, odnosno tog područja koje služi za parking, za ustavljanje privremeni parking autobusa, uvešćemo fizičke barijere i doslovce ćemo manualno upravljati sa njima. Dakle, ljudi će morati tu biti stalno prisutni. Franković dodaje kako očekuje probleme, no vjeruje da je to jedino rješenje zbog nereda koji, kako kaže, uzrokuje istih nekoliko pojedinaca. Doslovce dolazi do verbalnih napada na naše komunalne redare, verbalnih napada na naše prometne redare, pa čak i fizičkih prijetnji iz razloga zato što eto neko sebi za pravo uzima nešto što nije normalno. Dakle, doći ćemo u kraj tome, kao što sam rekao, fizičkim barijerima, ali je evo,
nevjerojatno kako se pojedinci ponašaju, to su sve sugrađani naši, dakle nisu to došli Marcovci pa to rade, dakle ljudi iz grada. Da. Hoće li to riješiti problem s kaosom na pilama, tek predstoji za vidjeti, no ostaje činjenica da je u gradu i dalje priličan broj posjetitelja čiji je prvi doticaj s Dubrovnikom i povijesnom jezgrom upravo na pilama. A kakav će dojam dobiti upravo ovisi o svakom pojedincu i njegovu ponašanju. Kazalište Marina Držića ima novog glasnogovornika. Riječ je o Nikši Sentiću koji je izabran putem javnog natječaja na poziciju voditelja odnosa s javnošću i prodaje. Sentić je magistar odnosa s javnošću, a do prelaska u kazalište bio je zaposlenik Dubrovačko-neretvanske županije. Dio svog radnog vijeka Sentić je proveo i na Dubrovačkoj televiziji na poziciji novinara. 240 brucoša došlo je na Dubrovačko sveučilište. Svaka godina nosi određene novitete, a ova je ponovno pokrenula nastavu na odjelu za povijest Jadrana i Mediterana, kao i novog pročelnika na odjelu za umjetnost i restauraciju. Kako se snalaze i zašto su odabrali upisane studije, upravo su studenti otkrili pred našim kamerama. Prvi tjedan jeseni ponovno je među zidove Dubrovačkog sveučilišta doveo velik broj mladih zainteresiranih studenata, među kojima je oko 240 brucoša. Brojka je to na razini lanjskih upisa uz povećanje na odjelu za ekonomiju i poslovnu ekonomiju, a već tradicionalno velik interes vlada za medije i kulturu društva. Pročelnik tog odjela Mato Brautović otkriva detalje. Znači, ove godine smo na preddiplomski studij medij kultura društva upisali 34 studenta, dio njih naravno u statusu redovitog, dio u izvanrednom statusu. Ono što je, mogu reći je da je to jako dobro, tim više što više od 50% nije, tih studenta nije iz Dubrovačko-neretvanske županije. Iako je posljednjih godina bilo uvriježeno mišljenje kako velik dio studenata upisuje medije u nedostatku ideje za karijeru, nespremni na javne nastupe i sve što ta karijera nosi za sobom, Brautović ističe kako svako vrijeme nosi svoje. Pa situacija je taka da non stop nam se obraćaju poslodavci, dakle medijske kuće, PR agencije, da mi jednostavno nemamo koga više preporučiti što se tiče samih radnih mjesta. Dakle, da sad imamo 20 završenih studenata, sigurno bi mogli osigurati posao za njih. Ono što svakako veseli jest novina u obliku obvezne studentske prakse kroz koju će uvidjeti je li to put kojim doista žele ići. Neki od njih spremno su stali pred naše kamere. Ja se više vidim u odnosima s javnošću, ali da, nisam našla niti jedan, mislim, nisam puno tražila, ali kad sam našla ovaj faks i vidjela da ima tako nešto, to je bilo to. Što očekuješ? A, da će biti dobro. Da će me zanimati. Pa očekujem da svašta naučim, znači očekujem naučim kako se radi na radiju, na televiziji, a najviše od svega bih htjela raditi na televiziji, kao kasnije voditi neku emisiju svoju. A nakon dvogodišnje stanke veseli vijest kako je upisan i veći broj brucoša na studij povijest Jadrana i Mediterana. Upravo je njega upisala Izidora koja je iz Đakova prije punih 8 godina došla u Dubrovnik raditi kao turistički vodič. Ovo što ja radim je dosta, kao turistički vodič ne može se ići u neku dubinu, tako da ovaj studij je savršenstvo. Znači, ako se želi malo dublje ići u povijest i u bit cijeloga grada i sve to, evo, ovo je savršeno. Prvo mi je to i osnovno baza za moj posao, jer mene kao vodiča zanima to, znači želim radi svoga posla sad ući u dubinu, a sad kasnije hoću li ja upisati još poslije 2 godine negdje, hoću li ja nešto to nastaviti, vrlo moguće. A novost je na Dubrovačkom sveučilištu i novi pročelnik odjela za umjetnost i restauraciju koji otkriva kako je ove godine popunjeno preko 80% kvote. Moram biti iskren, ono što je nama važno da imamo brojku kvalitetnih mladih učenika, bivših učenika, sadašnjih studenata, brucoša, a ne da imamo nekakve maksimalne kvote bez kriterija upisivanja. Bio sam u kontaktu s njima i kroz fazu upisivanja i u današnjem danu poznavanja mogu vam reći da sam jako ohrabren, da djeluju jako kvalitetni mladi ljudi i ono što je specifično, to su dominantno na našem odjelu ljudi koji su iz cijele Hrvatske. Ovaj studij karakterizira specifičan program, ali i niz projekata i suradnja u obliku 27 međunarodnih ugovora. Mi jesmo jedan intrinzičan, intiman svijet koji puno i ne voli se promovirati, ali očito da ponekad moramo iznijeti neke podatke da bi eliminirali stalne teze o sveučilištu Dubrovniku nekakvim lošim statistikama, jer to zapravo nije istina. Evo. Svim brucošima kao i budućim novinarima, ekonomistima, pomorcima i restauratorima želimo puno sreće u svom putu i usavršavanju nadolazeće izabrane karijere.
Od 9. do 22. listopada održava se novo izdanje Good Food Festivala i ove godine organizatori su pripremili bogat program za ljubitelje dobre hrane. Odića i pića do brojnih radionica, ponude doručaka, gastrotura, škole kuhanja. Sve se to nalazi na ovogodišnjem jubilarnom 10. izdanju Good Food Festivala. Jedna od novosti je ta da su se u program Good Food Festivala uključile turistička zajednica Konavala i turistička zajednica Župa Dubrovačka. Također posjetitelji će moći uživati u večeri koju će pripremiti Michelinov šef Igor Jagodić. Ono što mi je posebno evo drago još istaknuti, imamo jedno, rekla bih, evo novo posebno uistinu zanimljivo događanje, to će biti pizza festival, jedno zaista zanimljivo gastro događanje, odvija će se u Tupu. Posjetitelji će imati priliku probati specijalitete sa potpisom raznih pizza umjetnika. U festivalu s tri radionice sudjeluju i iz regionalnog centra kompetentnosti. Na prvoj radionici izrađivat će se hrostule, dok je druga radionica namijenjena izradi modernih slastica. I riječ je o trećoj radionici, radionica izrade pekarskih proizvoda, što je nešto vrlo novo i inovativno, jer naši nastavnici su također, s ponosom bi rekla, pokupili ideje na Cordon Bleu, gdje su proveli 18 radnih dana u Istanbulu. Slatke radionice održavat će se u udruzi Deša od 17. do 20. listopada u popodnevnim satima. Svi su naše članice, suradnice, suradnici, svi oni koji žele u stvari pokazati neki tradicionalni ili inovativni recept se svake godine jave i rado vode radionice. Pa je tako, evo 17.10. imamo suradnicu sa Korčule, gospođu Sani Sardelić, koja će nam pokazati izradu prutića od smokava. Uz brojna jela na festivalu će se moći kušati i brojna vina. Uz izbor hrvatskih roze vina, uz dobru glazbu, tu smo dodali i 360 fotobut kako bi svi mogli ovjekovječiti te lijepe momente. Nezaobilazna je i Dubrovačka trpeza koja će se održati 21. listopada s početkom u 12 sati na Stradunu. Osim bogate gastronomske ponude, sveukupnoj atmosferi sigurno će ugodno i zabavno doprinijeti nastup klape kaše. Simbolične cijene od 3 eura za piće i 6 eura za hranu biti će kao i svake godine do sada donirane u humanitarne svrhe, a godišnji prihod od Dubrovačke trpeze bit će namijenjen udruzi Rina Mašera. Humanitarna tradicija se nastavlja na gala večeri s temom 1001 noć. Šef Ozgur je i ove godine pripremio jedan lijep jelovnik, tako da 21.10. s početkom u 7 sati sav prihod gala večere ide u humanitarne svrhe za zakladu Pomozimo djeci sa sjedištem u Dubrovniku. Good Food Festival traje od 9. do 22. listopada. Program će obuhvatiti više od 30 događaja i program Plus, koji obuhvaća već spomenute ponude vinokušnje, slastica kao i gastroture. Poštovani gledatelji, pratili ste Tjednik. Hvala vam na pozornosti i lijepi pozdrav!